Hvala vam što ste po treći puta došli na predaju naših lista. Dozvolite mi da na početku kažem samo kratku rekapitulaciju. Mi smo naše liste za vijeća gradskih četvrti i vijeća mjesnih odbora predali prošlog tjedna u srijedu. I kao što ste mogli vidjeti prema izvještaju izbornog povjerenstva, naša stranka, Stranka rada i solidarnosti, predala je najveći broj lista u gradu Zagrebu, što iznosi 232 liste od mogućih 235. Jako smo zadovoljni tim rezultatom rada naših stranačkih organizacija i doista svim svojim kolegicama i kolegama, kandidatima na izborima za vijeća mjesnih odbora i vijeća gradskih četvrti želim puno uspjeha u izbornoj kampanji, puno uspjeha na ovim izborima. Doista na korist svih naših sugrađana i naravno na korist realizacije svih onih projekata koji znače kvalitetu života u svim zagrebačkim kvartovima.